vrata. Evo, draga djeco, ja vam se od srca zahvaljujem što ste danas našu arenu ispunili ovim šarenim, veselim maskicama, ispunili je dječjom maštom u kojoj je moguće sve, pjesmom i osmijehom. Ja vam predajem ovaj ključ grada da čuvate naš grad, a znam da ga predajem u dobre i sigurne ruke. Evo. Sretne muhe, skupina za 30 djece.